Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam reći najjednostavniji način otkrivanja masne jetre kod kuće. Dakle, ima neka situacija koju možete napraviti i super jednostavno pokazuje da praktično imate masnu jetru. Nažalost, masna jetra je veliki problem modernog čovjeka i mi danas znamo dvije karakteristične bolesti koje se manifestiraju kao masna jetra. Imate nešto što se naziva bezalkoholna masna jetra i nešto što se naziva alkoholna masna jetra. Prisutnost masnoće u jetri je normalna, no ako masnoće čine više od 5 do 10% težine jetre, moguće je da imate alkoholnu ili nealkoholnu bolest jetre. U nekim slučajevima ove bolesti mogu dovesti do ozbiljnih komplikacija. Masna jetra može biti posljedica konzumiranja umjerene i velike količine alkohola, može biti čak posljedica kratkotrajnog razdoblja opijanja. Ono što je najveći problem zapravo kod ovih bolesti jetre i to ono što vi najviše broj slučajeva apsolutno zanemarujete, biti će apsolutno imanje masne jetre u onim simptomima koje vi ne prepoznajete. Jer su ti simptomi suptilni, oni vam traju može čak i godinama i vi ste sve gore i gore situacija, zapravo toga niste ni svjesni. Međutim, ono što mi itekako dobro znamo, enormno konzumiranje jako loše hrane. Dakle, mi, moderni čovjek, imamo katastrofalnu prehranu. Jedemo enormne količine otrova svaki dan. To ono sve što kupujete u dućanima, u restoranima brze hrane i sl. To ono što mi gomilamo godinama, čak i desetljećima, jednostavno uništava našu jetru. Enormna konzumacija lijekova sasvim je logično da uništava vašu jetru i da dovodi do masne jetre. Imamo bezalkoholnu masnu jetru i alkoholnu masnu jetru. Kako ćete vi prepoznati masnu jetru kod kuće? Ne može biti jednostavnije. Znate koji je najčešći indikator da imate masnu jetru? Nećete zapravo vjerovati, ali zapravo bi mogli vjerovati, to je pretilost. Najjednostavnija verzija da vi jednostavno dođete i uspravite se. Kada ste se uspravili, trebate izravnati leđa i glavu. Stojite ravno i gledajte prema naprijed. Sada kada pogled spustite prema stopalima, bez da se sagnete prema naprijed sa leđima, ako ne možete vidjeti vaša stopala, najvjerojatnije imate masnu jetru. Ovo prevedeno znači da ravno stojite ispravno i pokušate sa glavom gledati dole prema stopalima. I vi ako ne možete vidjeti vaša stopala, a to je prije svega radi velike količine masnih naslaga na vašem stomaku, praktično je nemoguće da imate velike količine masnih naslaga da nemate masnu jetru. Dakle, nemoguće da se vama masnoće nalaze svuda u tijelu, a da je baš vaša jetra super zdrava. Pretilost, prekomjerna tjelesna težina, rekli smo kada stojimo uspravno i nismo u stanju pogledati i vidjeti naša stopala, praktično je sigurno masna jetra. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl. Onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih
konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.